Posljednje kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka ponudilo nam je 8 dvoboja u kojima je palo okruglih 30 golova uz 4 pobjede domaćina i 3 pobjede gostiju. Istarski derbi između Banjola i Mladosti iz Fažane završio je pobjedom gostiju uz golove Halilovića i Funčića s jedne te Simoinovića s druge strane. Treći istarski predstavnik Svelog Vrha pokerom golova ispratio jesenskog prvaka sa svog terena, a rastrčani i spremni rovinski Kanarinci su s visokih 5-0 pobjedili na gostovanju u Gospiću. Dodajmo još i da je najviše golova palo na utakmici Drage i Otočca, domaćin je slavio s 5:1. Pokerom golova također je slavio i Omišalj protiv Klane. Novalja i Zamet odigrali su zanimljiv susret u kojem je domaćin slavio s 3-2, a Lokomotiva je s 3-0 pobjedila Borac. Iako se određeni zaostali susreti tek trebaju odigrati, poznat je jesenski prvak NK Halobijan koji je s 31 bodom zasijao na vrh prvenstvene ljestvice. Na drugom je mjestu Omišalj s 28 bodova, dok su Kanarinci zasjeli na treće mjesto. 3 boda manje ima momčad Svelog Vrha, što joj je smjestilo na četvrtu poziciju. Fažanska Mladost drži 6. poziciju s 20 bodova, baš kao i Otočac koji se našao na jednom mjestu više. Od 7. do 9. mjesta razlika je samo 3 boda, a tu se nalaze Lokomotiva, Novalja i Klana. Borac je na 10. mjestu s 14 bodova, a potom slijede Draga, Zamet i Banjole. Fenjerašku poziciju ovu polusezonu zauzela je momčad iz Gospića. Sjajnom partijom u posljednjem kolu Antanasković iz Velog Vrha popeo se na vrh liste strjelaca s 12 golova i smijenio do jučerašnjeg najboljeg strjelca Pičuljana iz Lokomotive. Na trećem su mjestu s 8 golova Eldić, Klapan i Sedlić. 14. kolo u proljetnom dijelu prvenstva donosi novi dvoboj istarskih klubova. Odmah na startu veliki derbi. Na Olivi gostuju rovinjski Kanarinci. Beli Vrh će na svom terenu ugostiti Borac iz Bakra, dok će Banjole otići u gosti kod Drage. Dodajmo još i da će jesenski prvak otputovati u Gospić, a u Rijeci lokalni derbi igraju Lokomotiva i Zamet. Novalja i Omišalj igraju također međusobni susret, dok će put Klane momčad iz Otočca. Lider prvenstva i osvajač jesenskog dijela natjecanja došao je na užareni travnjak pulskog Tivolija u goste kod nogometaša Velog Vrha. Iako su mnogi smatrali da će gosti upisati barem jedan bod, dogodilo se upravo suprotno. Domaćini su od samog starta zagospodarili terenom i pokazali da će ovo biti njihov dan. Prvu priliku na utakmici vidimo u 12. minuti kada je Antanasković pokušao lijevom nogom s ruba 16-terca, no spreman je na to Vidović. Mogli su domaćini do prvog gola i iz prekida u 20. minuti, oštar ubačaj u sredinu, udarac glavom, no lopta prolazi pored gola. Prvu priliku za goste vidjeli smo tek u 22. minuti utakmice, a bila je to preslika šanse s druge strane, ponovno ubačaj u 16-terac, ali niti ovog puta lopta ne završava u mreži. 10 minuta kasnije vidjeli smo i prvi gol na utakmici, no linijski sudac opravdano označava nedozvoljenu poziciju crveno-bijelog napadača. I onda u 32. minuti gledamo školsku akciju polukontre koju je nakon kratke kombinatorike na sredini terena odlično iskoristio Antanasković za vodstvo domaćina. S tim se rezultatom otišlo na odmor, a onda izlazi neka nova, puno bolja momčad u narančastim dresovima. Igrala se 58. minuta kada domaća obrana radi grešku i proigrava Hajr Lahovića koji nesebično dodaje u sredinu za Antanaskovićev drugi gol na utakmici. Gosti su se probudili nakon drugog gola i krenuli napadati. Najbolju priliku vidimo iz slobodnog udarca, no na pravom je mjestu odlični Vujica na vratima domaćih. Hat-trick Antanaskovića dijelo je timske akcije u 58. minuti. Ništa u ovoj situaciji nije mogla gostujuća obrana. Gosti su se potom u potpunosti otvorili, a mi do kraja utakmice upisujemo još jedan gol kada najbolji pojedinac na terenu upisuje svoj četvrti zgoditak nakon nekoliko sjajnih lažnjaka za konačnih Veli Vrh 4, Halobijan 0. Tako je Veli Vrh došao do 7. pobjede u prvenstvu, što ga je svrstalo na visoko 4. mjesto prvenstvene tablice, odmah iza rovinjskih Kanarinaca koji imaju 3 boda više. Proljetni dio prvenstva, momčad Tivolija, otvorit će još jednom domaćom utakmicom, ovog puta protiv Borca. S druge strane, Halobijan je upisao drugi poraz u natjecanju, a u proljetni dio prvenstva ući će kao jesenski prvak u dvoboju protiv Gospića. Treća nogometna liga Zapad ove polusezone pokazala visoku kvalitetu nogometa.
Prvo plasirani Krk prednjači i u kategoriji najviše bodova na domaćem terenu, dok su najviše bodova u gostujućim utakmicama, svaka po 10, skupile istarske momčadi Uljanika te Pazinke. Drugo plasirani Vinodol ostvario je najduži niz pobjeda, a najviše poraz za redom upisala je posljednje plasirana momčad Crkvenice. Ukupno 8 golova palo je na utakmici Krka i Pomorca u 9. kolu, pa je ovaj dvoboj okarakteriziran kao utakmica s najviše golova. Pogled na tablicu otkriva i da je skoro 60% pobjeda ostvareno na domaćem terenu u usporedbi s 23% pobjeda gostiju. Ostatak od 18% predstavlja neodlučene rezultate. Lider prvenstva zabio je najviše golova, ukupno 27, dok je Fenjeraš primio najviše od svih momčadi sa zadnjim kolom zaključno 31 gol. Krk, Pomorac, Uljanik i Nehaj dali su svaki po jednog igrača na listi najboljih strjelaca, dok je u dosadašnjem dijelu sezone, treba reći, palo i 4 autogola. Kada govorimo o igračima koji su specijalisti za udarce s bijele točke, ne smijemo zaboraviti spomenuti Jelića iz Krka te Mohorića iz Kraljevice, svaki je zabio 3 puta iz penala. Budući da je završila i ova 4. nogometna liga skupine Rijeka, pogledajmo tko se našao u statistici polusezone. Tako je najviše bodova na domaćim utakmicama skupio lider iz Viškova, ukupno 19, a isti klub se, zajedno s Lokomotivom, našao i na popisu najviše osvojenih bodova u gostima. Prvoplasirani Halobjan ostvario je najdulji niz pobjeda, dok je Gospić 7 puta zaredom upisivao poraze. Najviše golova palo je na utakmici jesenskog prvaka i istarskog predstavnika iz Banjola, domaćin je pobjedio s 8:2. Stavimo li sve utakmice u omjere, dolazimo do podatka da je domaćin pobjeđivao 55% utakmica, gosti u 28, dok je 17% utakmica završilo neriješeno. 45 golova zabila je prva momčad prvenstva, dok je Gospić 33 puta vadio loptu iz svoje mreže. Najbolji strjelac dolazi iz Pulskog Bijelog Vrha, Antanasković je tako protivničke mreže tresao ukupno 12 puta. Čak 10 autogolova vidjeli smo u dosadašnjem dijelu prvenstva, a najviše golova iz kaznenih udaraca zabio je Eldić iz Otočca. Prvi rang županijskog nogometa tako je ove polusezone ponudio zanimljivu statistiku. Najviše bodova u utakmicama kod kuće, ukupno 16, osvojio je Vrsar, dok je u gostima njih 13 skupio Umag. Isti klub zabilježio i najdulji niz pobjeda, 6 puta zaredom slavila je treće plasirana momčad prvenstva. S druge strane, dva kluba su 7 puta u nizu upisivala poraze u prvenstvenim utakmicama, to su Muntić i Višnjan. Spomenimo također i da je Muntić neslavni rekorder u kategoriji najviše golova na utakmici, završilo je tako 12:2 za lidera prvenstva u 8. kolu. Stavimo li sve utakmice u perspektivu postotaka, domaćini su 3 boda upisivali 53% svih utakmica, gosti 33%, dok je neriješenih utakmica bilo malo manje od 13%. Kategorija najviše zabijenih golova pripala je Ližnjanu, a najviše primljenih očekivano Fenjerašu iz Muntića. Kada smo kod zabijenih golova, ne smijemo propustiti spomenuti i najboljeg strijelca polusezone, Žminskog Žulića, koji na kontu ima 15 golova. Nogometaši su u ovom jesenskom dijelu zabili 6 autogolova, a najviše golova iz kaznenog udarca zabio je Prenci iz Fontane, njih ukupno 3. Selimo u jednu ligu niže, a tamo je najviše bodova u domaćim utakmicama skupio lider prvenstva Arne Peruški, koji je ovog tjedna odigrao posljednju utakmicu protiv Brtonigle Nova Vas i sa 7:0 osvojio titulu jesenskog prvaka. S druge strane, drugoplasirana Dajla upisala se u kategoriju momčadi koji su na gostovanju osvojili najviše bodova. Zanimljivo, prve tri ekipe na tablici ostvarile su najdulji niz pobjeda, čak 7 puta zaredom pobjeđivali su u drugoj županijskoj ligi ove polusezone. Kada govorimo o najduljem nizu poraza, tu je titulu ponijela ekipa Brtonigle Nova Vas. Najviše golova palo je na 2 utakmice, ukupno 12, i to pobjedom Dajle nad Plominom 12:0, te pobjedom Marčane nad Purisom 9:3. Što se postotaka svih odigranih utakmica tiče, domaćini su pobjeđivali u 51% slučajeva, gosti u 36%, dok je neriješenih rezultata bilo oko 12%. Nogometaši Dajle zabili su najviše zgoditaka, ukupno 57, dok je momčad Plomina primila 61 gol u dosadašnjem dijelu prvenstva. Spomenimo i da je najviše golova dao Šnur iz Marčane, a na prvenstvenoj tablici upisali smo i 6 autogolova. Kada govorimo o golovima s 11 metara, tu je titulu ponio Matošević iz Dajle. Treća županijska liga skupine Sjever je nakon 7 odigranih kola dala jesenskog prvaka u ekipi Momjana.
Ista momčad uzela je 10 bodova na gostujućim utakmicama, baš kao i drugo plasiran Dinamo u domaćim dvobojima. Ove dvije momčadi dijele titulu najduljeg niza pobjeda, dok su pretposljednje Livade upisale 4 poraza u nizu. Najviše golova na utakmici pao je na susretu Momjana i Grožnjana Oprtalj, domaćin je slavio sa 11:2. Domaćini su 2/3 utakmica slavili naprema gotovo 1/3 pobjedu gostiju, dok je samo 7% utakmica završilo neriješenim rezultatom. Kada govorimo o najviše zabijenih golova, ta je kategorija pripala Dinamu s 33 gola, jednim više od najviše primljenih golova u mreži Grožnjana Oprtalj te Fenjeraša Mojele. Ipak, posljednja Mojela upisala se u kategoriju najboljeg strijelca u osobi Nikice Primorca, koji je 11 puta zabio u ovoj polusezoni. U 7 odigranih utakmica palo je 2 autogola, a najviše golova s 11 metara zabili su Mumjanski Pasar te Nesim iz Galeba. Ništa manje nije uzbudljivo niti u 3. županijskoj ligi skupine Jug. Valdebek je u konačnici osvojio titulu jesenskog prvaka, a zanimljivo je istaknuti da je skupio u gostujućim utakmicama 1 bod više nego Peroj u domaćim utakmicama. Lider prvenstva zasjeo je u kategoriji najduljeg niza pobjeda, dok je Fenjerašu iz Šišana pripala titula najduljeg niza poraza. Najviše golova palo je na utakmici Peroja i Šišana, ukupno 9. Najniži rang županijskog nogometa i dalje prednjači u odnosu na sve druge lige po broju pobjeda ostvarenih na domaćem terenu. Tako je u ovoj polusezoni 59% utakmica završilo slavljen domaćina naprema 35% gostiju. Samo je 5,5% utakmica završilo neriješenim rezultatom. Drugoplasirani Peroj ima najviše zabijenih golova, ukupno 32, jedan više od najviše primljenih golova koje su dobili nogometaši kluba iz Manje Dvorci. Perojski Vučetić mrežu je tresao 14 puta, a upisali smo i 7 autogolova u 9 odigranih kola. Zaključno, Valdebek je dao i vrsnog strijelca kaznenih udaraca, tako je David Cerin 3 puta pogađao s bijele točke.